Na društvenim mrežama pojavio se audio zapis gdje se govori o plaćama igrača i dugu koji Hajduk ima. Ako su ovakvi navodi istiniti, takve plaće nema ni Dinamo, nitko u HNL-u, ispadaju u rang nešto ispod plaća u solidnim njemačkim klubovima. Naravno, ako su ovi podaci točni, postavlja se pitanje tko je odgovoran za ovakve ugovore, da li sportski direktor ili sada već bivši predsjednik Hajduka Jako Bušić, a ja vam donosim video u nastavku. Nerealno, vrate, koji su cirkus radili, sad sve izlazi na vidjelo sa i cure informacije, pa nisam mogao vjerovati, vrate, koje ljudi ugovore imaju. Ja sam tek, brate, jučer saznao, nisam ja znao baš da je to tako. Brate, da Fero ima 700.000 eura, Šarlija ima 700.000 eura, Emović ima 800.000, Krovinović 800.000, Livaja 1.200.000, a ovo najveće svega Brekalo 125.000 eura mjesečno. Znači, brate, 620.000 za 4-5 mjeseci, koliko? To vjera ne mogu. Da su tako bolesni. Pa, brate, oni su prikazali 12 milijuna eura duga. Danas mene ovaj govori da se priča da imaju 50 milijuna eura duga. Pa je to istina, brate, to će, poravnat će Split, znači.